Danas smo radosni što smo po prvi puta u ulozi saborskog zastupnika gospodina Armina Hodžića dočekali ovdje u Karlovačkoj županiji u prostorijama Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine za Karlovačku županiju. Govoriti o Arminu Hodžiću je vrlo velika čast meni kao predsjedniku Vijeća Bošnjačke nacionalne manjine za Karlovačku županiju, budući da kroz dosadašnji rad je pokazao da je zaista izbor na prvom mjestu i da ni u jednom trenutku nismo pogriješili što smo podržali Armina za saborskog zastupnika za bošnjačku nacionalnu manjinu i ostale ove nacionalne manjine koje su u njegovom rangu. Do sada smo odradili vrlo značajne projekte u općini Vojnić, prvenstveno na izgradnji vodovoda Vilin Križ Štakvorovica, negdje u dužini od 6 km, koji su djelimično već završeni prošle godine i ove godine se nastavlja da se završi 6 km. Također smo riješili 2 obitelji koje su bile nezbrinute na području općine Vojnić. Ono što nam svakako je danas radosna vijest da možemo potvrditi da nam je saborski zastupnik došao sa jednom vrlo radosnom vijesti, a to je da u vrlo kratkom vremenu, ako Bog da ćemo riješiti kulturni dom Bošnjaka za Karlovačku županiju na području općine Vojnić, gdje su u pripremi ugovori da se kupi zgrada koja će koristiti za kulturni centar Bošnjaka.